nije kao što je planirano u petoga ujutro bez posebnih mjera, barem i tako planirano, znači da smo mi kraj prošle, odnosno ove prošle školske godine, poprilično bili obavljeni mjere, da smo inače i kao država imali jedan posebni status kad su u pitanju nastava u osnovnim i srednjim školama i na fakultetima, da smo prošli školsku godinu završili kao država sa najmanje jedana online nastave po podacima svjetske zdravstvene i mislimo da u tom smjeru trebamo nastaviti sa svih onih posljedičenja i problema koji su se rješavali ranijih godina na psihofizički razvoj djece. Ove godine počinjemo vrlo redovito, vrlo uobičajeno, bez nikakvih posebnih mjera, bez maski i bez posebnih kontrola, ali uz preporuku održavanja poštenih epidemioloških mjera koje mislim da je dobro održavati bez obzira da li imamo i samo pandemiju. Vjerujem da će to tako i ostati i da ćemo i u ovom sljedeću školsku godinu odraditi onako kako je kapitalno.